Evo kao, dakle, visok poraz na neki način je očekivan, vrlo uvjerljivo. Prvo poluvrijeme, evo, u drugom ste pokazali nešto malo bolju igru. Je, nažalost, nismo pružili bolji otpor ekipi Nexa. Vidi se velika razlika i naša kratka klupa. Htio bih im čestitati na velikoj pobjedi, te im želim sretno u utorak, te se nadamo da će možda čak i pobijediti, ja vjerujem u to i želim sretno dalje i bez ozljeda kako u vašoj ekipi, tako i u našoj. Da, evo, danas se niko nije ozlijedio, na svu sreću, a vi ste došli dosta okrenjeni. Je, nažalost, Jakov Dujić, Adam Šalić su van s pogona. Njima želim brz oporavak, tako da se upotpunimo kako na utakmicama, tako i na treninzima. Ostale su nam još bitne dvije utakmice, te idemo izboriti četvrto mjesto koje vodi u Europski kup. Za vas ovo isto ogromno iskustvo, ovakva utakmica? Ogromno i velika čast igrati protiv ovako velikih imena. Dapače, jedna je slika, pokazuje koliko smo još daleko i koliko trebamo trenirati. Međutim, mislim da nismo se danas pokazali u pravom svjetlu i da u buduće mislim da možemo pružiti puno bolji otpor, te da neće biti tako lako. Neka bude tako, sretno. Hvala vam lijepo.